Hrvatska je najbolja zemlja za Hrvate. Tko je izvalio tu notornu glupost, tu blasfemiju? Velik Hrvat Ivan Anušić a moja malenkost dodaje točno hrvatska je najbolja zemlja raj na zemlji za hadezeovce haenesovce glavaševce hslsovce ovce pogotovo one na vrhu stranke pogotovo za njihove sluge u njih nema nezaposlenih svi su ili većina u državnim službama svi su ili većina u tvrtkama koje posluju s državom svi su ili većina u nekim sklad gradnjama ili fimi medijama svi su ili većina u javnim tvrtkama, na HRT-u, agencijama, vijećima, ministarstvima, saborskim ili vladinim službama. Svi su ili većina u općinskim, gradskim ili županijskim službama. Svi su ili većina u braniteljskim udrugama. Svi su ili većina na državnim jaslama. Oni ne trebaju u Irsku. Oni ne trebaju u Švedsku ili Australiju. Njima je Hrvatska mati, a ostalima ne hdz ne hns je mačeha. Onaj splitski politički troglodit u službi opare diže glavu visoko jer su ga uhljebili. Brani neobranjivo, kao što brani neobranjivo stanoviti Ivan Anušić, župan, politički uhljeb, kojeg su pravda će se građani izabrali. A izabrali su ga oni koji ne misle otići, oni koji su na državnim jaslama, oni koji dobivaju poticaje, oni koji su zaslijepljeni svakodnevnim nacionalističkim dernecima. Anušićeva izjava je pljuska svim hrvatskim građanima čiji su računi blokirani. Anušićeva agit propovska izjava je uvreda za sve penzionere koji s crkavicama od penzije spajaju kraj s krajem. Više životinjareći nego živeći. Taj agit propovski župan Anušić tvrdi da su za iseljavanje iz Hrvatske krivi mediji. Anušić zapravo tvrdi da oni koji se iseljavaju nisu Hrvati. Treba li uopće tu Anušićevu stupidariju secirati? Ne treba, pa takvim se opcionalstvom služi predsjednik sabora Gordan Jandroković, koji za lošu atmosferu u Hrvatskoj optužuje društvene mreže. A sve to crnilo na društvenim mrežama posljedica je upravo vladavine raznih Jandrokovića, Plenkovića, Karamarka, Milanovića, Bernardića, većine hdz i sdp -aca. Zbog izjave nema bolje i sigurnije zemlje od Hrvatske, posebno ako ste Hrvat, tom bi svatu stranka trebala dati takav ritnjak, da se ne zaustavi do Novog Zelanda. Ali zbog nacionalističkog će ispada Anošić napredovati. Biće pod zaštitom raznih brkića daleko više i bolje nego što su pod zaštitom dubrovačke starine. Samo glupost udružena sa zloćom, stranačkom prepotencijom te šovinizmom može izroditi rečenicu da je Hrvatska najsigurnija zemlja za Hrvate. Jer svi koji odlaze, a to su desetine tisuća, nisu izgleda Hrvati ma jesu oni hrvati rođenjem jesu oni hrvati samo određenjem? ali su po anošiću loši hrvati a loši su hrvati jer im je loše u državi u kojoj cvjeta raznim anušićima i budišama stranačkim pripuzima koji mlate sve one koji se usude različito misliti pisati i govoriti njih treba potjerati sav taj korov treba protjerati iz hdz raja u kojem naravno cvatu i sluge poput hns prevrtljivih manjinaca, bandićevaca i inih kramana. Hrvatska za njih jest raj na zemlji. Zagrebačko dramsko kazalište Gavela oglušit će se za sada jedino na nevjerojatnu anticivilizacijsku odluku da se noć kazališta ne održi 18. studenog jer braniteljska udruga traži od hrvatskih kazališta da se odreknu svojega pazite Međunarodnog dana zato što se preklapa s danom sjećanja na žrtve Vukovara. Zato je preporuka da se europski dan kazališta održi 25. pet studenu noć kazališta treba vratiti na 18. studenog baš zbog vukovara i škabrnje snaga duha je ono što nas je održalo osim oružja kojim smo se branili oni koji su tražili zabranu ne razumiju ni život, ni kazalište i neće nam zabranjivati ništa. Gotovac je zbog zabrane govora ležao šest godina u sramotnom loguru. Ja ću igrati monodranu moj slučaj i to će biti na noć kazališta 18.11. Gospodo, dođite pa mi zabranite. Tko to kaže? Ravnatelj kazališta Gavela, poznati glumac i redatelj Boris Vrtan. Svaka mu čast u ostalom i svrtan je u vrijeme domovinskog rata i tekako bio aktivan kao umjetnik prije svega. I svojom je umjetnošću, kao i mnogi drugi, dao veliki doprinos obrani. Hrvatski su umjetnici, slikari, glumci, glazbenici, plesači, prkosili onoj poznatoj, ali u suštini pogrešnoj. Kad topovi grme, muze šute. U domovinskom smo ratu pobjedili upravo zato što se činilo sve da Hrvatska funkcionira dokazani šovinist i huškač Željko Glasnović ponovo je u saboru crveno-kmerski dijelio etikete. Ovaj put život zidašu Branimiru Bunjicu. Skoro 50% branitelja radi na minimalcu. Nemate pravo govoriti o HVO-u jer nemate pojma. Vi pojma nemate. Hrvatska se branila u bosanskoj posavini Ja ne znam tko ste vi. Da nije tih ljudi bilo tamo, ti ne bi sjedio danas ovdje. Ti si čisti urbani rasista kazao je neurbani rasist Glasnović. Svaki dan pričate isto, crveni kmeri, lustracije, udba, skliske banane, pilići u krumpiru. Vi ne znate šutjeti dok drugi govore, urlate, slikate se s oružjem, streljali biste suce. Uzvratio je bunjac, zadriglom mrzitelju svega što ne može shvatiti. A shvaća Glasnović malo toga.